с съдействието на топ бонуси от Бетано с код Алпер. Виж повече в описанието. Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Имало едно време един прост селянин, който отишъл да живее в големият град. Знаете какво казват? Ти можеш да напуснеш селото, но селото не може да напусне теб. Воден от тази мисъл, той се отдал на селските си навици и отишъл за риба на най-подходящото място в града. Но той нямал представа какво била подготвила съдбата за него. Майка ти те айде ме на там тук. Ей, аз съм златната рибка. Ако ме пуснеш, ще ти изпълня 3 желания. 3 желания ли? Да. Ама каквото си поискам ли? Да, каквото поискаш. Искам една домашна севлиевска 39 градусова ракия. Имаш я. Второто ми желание е една шопска салата. Окей. Третото ми желание е да ми пуснеш Мили Китич. Златната рибка не могла да повярва на очите си. Досега всички си пожелавали да бъдат умни, красиви, богати, но никой не бе искал такова просто нещо. Тя съжалила селянина и решила вместо да пусне Мили Китич, направо да му го докара на място. И така започнал приказният балкански сезон. Важно съобщение. Преди да продължите с епизода, уверете се, че сте пуснали субтитрите. Това и всички останали видеа от този сезон са преведени на всеки един балкански език. Приятно гледане! Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Най-накрая вече може да видите това, което подготвяхме месеци наред. Трети сезон. Трети, ама първи балкански. Уникален момент за мен и за моя канал. Кой можеше да си представи? Кой? Всичко започна на шега, в следващите епизоди ще ви срещна с личности, които даже не съм си представил, че ще бъдат тук до мен. Уникално. Аз съм Алпер Чочев и е време... време е да се забавляваме. Първи гост в балканския сезон е една от най-големите легенди. Много се чудих с кого да започна, но да, реших да е една от най-силните, за да ни върви така и занапред. Госта ни е една от най-големите сръбски звезди. Кариерата му продължава почти 50 години, а хитовете му така и не успях да ги преброя. Много са. За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя Миле Китич! Как така Миле Китич, почти 50 години, той не спира да е на върха? Ali niko nije znao za mene. Bio sam anoniman. Това ли е най-трудният момент от твоя живот? Pa jest, pa to. Малка част. Дали ще бъде удобно да изпълниш? Съвсем малка част. Ja sam imao jednu ideju da snimimo ja, Aziz, Florin Salam i jedan grčki pejač. Čest počitanje. Pozdrav, želim vam jednu ugodnu dan, ugodnu noć. Pozdrav svim ljudima, gledaocima koji nas gledaju. Mislim da ćemo večeras imati mnogo toga da im kažemo. Само искам да ти кажа, че ти имаш изключително интересна кариера. Над почти 50 години. Pa 50 godina, tačno. Počeo sam 6.6.72. Završio sam srednju školu. Upisao sam DIF, fiskultura, ne znam kako se zove na bugarskom. I onda sam počeo sa nekim bendom da sviram, tad sam živio, tad je bila Jugoslavija, živio sam u Sarajevu i tu sam počeo da, znači 6.6.72, to je punih 50 godina. А как точно започна? Как реши да започнеш с музиката? Как стана първия запис? Спомняш ли си? Da. Pa kao mali u osnovnoj školi imali smo neki orkestar školski. Ja sam svirao, bilo to je tamburaški orkestar s ovim tamburicama. I tu sam svirao. Rođen sam, to je mnogo bitno, rođen sam u jednom selu kod Dervente u Bosni i vrlo mlad sam ošao za Sarajevo.
da se školujem. U školu sam otišao u Sarajevo i počeo sam da prijavio za se, bilo takmičenje pevača amatera po tim domovima kulture oko Sarajeva i počeo sam da se takmičim kao amater i uvijek sam dobro prolazio, bio sam svugdje prvi ili drugi. Bilo je tu veliki pevača i Hanka Paldum i iz te moje generacije. I tako me odvela ta ljubav za muziku i počeo sam tako da pevam. I malo pred sam rekao, kad sam završio srednju školu, onda sam počeo da se bavim time. Peo sam po nekim kafanama, klubovima. Onda su dolazili iz Radio Sarajevo. Došli su ljudi, predstavnici Radio Sarajeva i čuli su me u jednoj kafani kako pevam i onda su me zvali na radio da dođem da pevam arhivne snimke. A arhivni snimci su stare pesme, znači izvorne pesme, tradicionalne kao i što imaju i Bugari, to su sevdalinke bile. I onda sam za radio snimio par sevdalinki, to su samo, nije bilo na kasetama, CD-ima, nego to je samo se sluša na radio, znači arhivni radio snimci, samo radio stanice puštale. I posle toga dobio sam ponudu da snimim prvu svoju ploču. Da su bile ploče i singlice male sa dve pesme. I bio je neki muzički urednik, Mijat Božović, Radio Sarajevo, on je bio muzički urednik i onda sam počeo da snimam pesme. Prva mi je bila Čija si ljubav. To tvoja prva ta pesma? Jeste, to je prva, to je bilo 74. ja mislim da je bilo. А ти след това стартираш, но няма някакъв успех и реално ти тогава оставяш всичко и заминаваш за Щатите. Da. Tako je. Ja sam snimio, tada se snimale single ploče. Čak je bio jedan festival u Jugoslaviji, tada je bio najveći festival narodne muzike, zvala se Ilidža. Ilidža, to je jedno mjesto pored Sarajeva i to je imalo tradiciju, tu su svi ti stari pevači pevali i to je bio festival takmičenje pevača. Ja sam 2 puta pobedio na festivalu sa pjesmom Mala iz Novog Pazara. Mala, mala, mala iz Novog Pazara. Kad sam se vratio iz vojske, ponovo sam pjevao jednu pesmu Stani malo kraj mene ili Op kaloću prikalo, kako već tu pjesmu tumače. I s njom sam pobedio. Međutim, ništa mi se nije desilo u karijeri. Nisu bili hitovi neki veliki. Ajde, Mala iz Pazara donekle. Ove ostale, mada sam u to vrijeme snimao sa najvećim kompozitorima. Mijat Božović, Vuce Jovanović, Aca Stepić, koji su bili vrlo aktualni kao autor, imali su svoje orkestre, velike orkestre za snimanje ploča. Međutim, ništa se nije desilo. Ostao sam opet kafanski pevač. Imalo sam se razočarao, roditelji mi živjeli u Americi, u Čikagu. Ja sam napravio papire i otišao za Ameriku i bio sam tamo 2 godine. Posle te 2 godine otac mi dobio penziju i vratimo se za Bosnu. Ja sam se vratio s njime. Ja sam mislio ponovno da se vratim za Ameriku. I možda bi radio nešto drugo. I imao sam sreću da 84. godine upoznam Južni vetar i od toga je moja karijera. Тази песен, това е един от първите ти музикални клипове. Тук още не си Южни ветър. Da. Ne, da. To mi je Radio Sarajevo, radio i televizija Sarajevo, imala je svoje emisije i to je jedna pesma iz tih emisija. Гледаш ли си често стари неща? По-скоро на младини като си бил. Гледаш ли си ги тия неща сега? Pa ne, tada nije bilo video spotova, nego bilo nastupi po televiziji iz emisija neka, a nije bilo spotova. Spotovi su već kasnije počeli od 80 i neke godine.
Само да кажем, в Южни ветър, реално златните години са 82 до 91. И там също са и Драгана Миркович, и Синан Сакич, и още доста артисти, които цяла България знаеме. И ти, когато тук започваш, има едни изключителни клипове. Това е също 82-а. Тук си с една цигулка, готин, млад, още не си женен. Da. Pa da, to je 82 godine, neke sam stvari zaboravio, vidim, to je tačno spot, ovo smo u liftu snimali. Da, ovo je jedan harmonikaš koji, tad je bila tad sam vrlo u Sarajevu pjevao po kultnim mjestima, znači najboljim mjestima. Nije bilo diskoteke, nego kao restorani, kafane. I ovo je Mića Radovanović, on je bio šef orkestra Mlade Sarajlije. I onda sam ja pjevao sa njima i tad sam počeo i sad snimam sa njima i to je jedan od snimaka iz početak 80-ih godina, da. Ja neću ljepšu, ja neću drugu, igrao sam srećo moja. Какво ще ми кажеш за нея? Защото според мен тук в България много не знаеме за този период. Поне ние младите не знаеме. 84-та вече с Южни ветър. Това е голяма песен. To mi je prva pesma sa Južnim vetrom. Ne, druga. Prva je Čaša ljubavi. 84. godine, ja se vraćam 82. iz Amerike. 5. sam snimio sa Draganom Stojkovićem Bosancom jedan album, zvao se Plavi Orgovani. Isto tako nije prošlo nešto. I dolazim 84. u Južni vetar. I dobijam prvu pjesmu Čaša ljubavi koja odmah bio golem hit. I onda to je turneja. Ja, Dragana, Šemsa, Sinan i Kemal. To je turneja bila Južnog vetra samo po stadionima. I još da ne zaboravim jednu stvar. To je tad isto bilo negdje 80. godine. Tad sam prvi put pjevao u Bugarskoj. Ja mislim da se Hristo Stoičkov opraštao od reprezentacije i tad ja mislim potpisao za Barcelonu. Pošto je on kum sa Miroslavom Ilićem, mi smo imali ovdje na stadion, da li je se zvao CSKA, ne znam kako se, ja mislim da je taj stadion, imali smo utakmicu, mi pevači iz Srbije i Beograda, Jugoslavije tad bio Haris Žinović, ja, Šaban, Miroslav Ilić, i onda smo igrali utakmicu protiv njih. To je revijalno normalno i poslije toga imali smo koncert. I tad sam ja, pošto sam bio jedini to večer iz Južnog vetra, nije bio ni Sinan, ni Dragana, niko, to je toliko bilo oduševljenje kod publike kad sam ja izašao da pevam i tad sam vidio da tad i u Bugarskoj se sluša Južni vetar. Što ste mi dali ovaj snimak, to je bila turneja Južnog vetra. Nas 5 pevača, po cijeloj Jugoslaviji, ali sve po stadionima. I to je sve bilo puno krcato. Eto, to je odatle ta pesma. А колко души имаше на стадиона тук в България? Можеш да кажеш стадиона, предполагам, че е бил пълен? U Bugarskoj kad sam bio, pa to je bilo na 30.000. Na 30.000, pun stadion, znači, pun, sve i okolo. Samo što su nam ostavili jedan dio, tamo gdje je trava, gdje napravili su nam binu, pa pun stadion bio. Ne znam da li to je bilo komercijalno nešto, nismo bili mi plaćani to, ali je bilo stvarno mnogo, ja sam se iznenadio. A ovo sa Južnim vetrom, ta turneja, isto po stadionima, isto sve između od 15-20.000 ljudi bilo на стадионima. Само smo стадиони радили. Коя е най-голямата публика, за която си пял? Най-голямата? Pa imao sam u Skoplju jednom na stadionu Vardara, a ne ja sam, sa Južnim vetrom, 25.000 ljudi. A obično je bilo 10-15.000, radio sam sam dvoranu. Međutim, mislim da sam imao možda u Perniku sam imao, vrlo interesantno, mnogo ljudi. Imao sam u Vidinu, mislim da je bilo preko 20.000 ljudi, ali to je na trgu bilo, nije bilo u... Само да кажем, в Видин, там Видин, този район Враца, умират за теб. Умират въобще за сръбската музика. Plači zemljo što sam ja
Аз знам, имам приятели, които постоянно се кърка. Кърка, българска дума, много хубава за... I bilo jedno mesto, ne mogu da se sada setim, ona prema Plovdivu pa se ide u planinu gore. Ne mogu da se setim, isto je bilo, sačuvaj Bože, mnogo ljudi, ovako bina, a dole ogromna jedna prostor, tamo šuma, to je sve puno bilo, ali mislim isto nije komercijalno, nije se naplaćivao ulaz, nego je bilo proslava nekog. Tako da stvarno u Bugarskoj, negdje sada sam kod vas ovdje na vašem kanalu, u Bugarskoj, što sam u Sofiji sada, u Bugarskoj me mnogo vole i ja sam zahvalan za to, mnogo volim da dođem u Bugarsku da pevam. Ами те наистина те обичат, защото виж какви песни. Mogao sam biti car, drugom srcu gospodar. Това е голяма песен. Голяма песен, а клипът е много интересен. Аз много се забавлявах, като го гледах. Тук още е така хубави момичета, Ерген, може би, 78-ма. Pa da. Pa dobro, to su bili jeftini neki spotovi, niskobudžetni. To je radio Južni vetar. Znači, oni su imali jednu ili dve kamere, to je malo amaterski rađeno, to se vidi, ali je imalo dušu svoju i malo je, razumete. Mi smo to u nekoj vikendici pored Beograda radili, pesma je odlična, mogao sam biti car, tako da spotovi, kažem, nisu bili neki visoko budžetni, vidi se da je to malo rađeno amaterski, ali je bilo dobro, imala dobru informaciju, imala dobru energiju spotima. Да. А липсва ли ти това време? Липсва ли ти, примерно като се гледаш, какви спомени, какво чувстваш? Млад, айде, ти си на 70 години, само да кажем, ти си на 70 години, а изглеждаш уникално. Аз съм на 28 и се надявам аз като стана на 70 да изглеждам като теб поне 1%. Pa dobro, prvo pitanje, stvarno mi nedostaje to. Ja sad radim sam i radim velike turneje po Americi, po Evropi, radim najbolje diskoteke, sve se sad svelo na diskoteke, možda poneki koncert da se radi u nekim dvoranama, predno se radi klubovi i sad radim super, mislim, sa mojim godinama. Međutim, nedostaje mi to vreme, tada je bilo druženje i veću dušu imalo. Družili smo se, išli smo uvijek u grupi, nikad nismo samostalno, nego smo išli nas dvoje, troje, petero u grupi pa smo pravili turneje. I nedostaje mi to vreme i mislim da je taj i narod više volio muziku. Sad se svelo malo na te diskoteke, samo klubove i samo tuf, igra se. Tako da mi stvarno nedostaje to vreme. A što se tiče drugog dela pitanja, ja stvarno normalno imam godine, te koji ima 70 godine su ozbiljne godine. A verujte da radim sada kao da mi je 30. I mogu da pevam, svi se ljudi čude. Sad sam bio neku turneju po Americi, ja pjevam jedan blok po 3 sata. Sve original, ne puštam intonacije, sve. Svi se čude odakle mi tolika energija. Sad, da li sam povukao na majku, genetiku, majka mi je živjela dugo. Ja sam takav da mi publika da mi daje energiju i daje mi, onda se puno družim s mladim ljudima, tako da sam zadovoljan. Što kažu kod nas, hvala Bogu, zdrav sam još i radim dobro i ne znam što da kažem, prezadovoljen sam. Абе, аз искам само да кажа, скъпи дами и господа, че този албум в началото, 84-та година, за който той разказа, аз успях да го открия. Аз събирам колекции и беше изключително трудно да ти открия албум от това време. И само да кажа, че в момента са много скъпи. Намерих няколко диска, които бяха космически цени. И това нещо се колекционира, понеже аз нещата, които ги правя за моята аудитория, ще те помоля да зарадваме един зрител. Да го подарим това на някой, лично да го разпишеш, ако ти е удобно, разбира се. Първо е това. Това е CD диск 2 на двата албума. Ако може да го разпишеш. Kako da ne. Някъде. To je čaša ljubavi
I mogao sam biti car, to je znači 2 albuma, da. Да. Čaša ljubav mi je prvi sa Južnim ветром. Да. Скъпи дами и господа, пишете долу в коментарите хаштаг Милен Китич и разкажете и дайте вашето мнение за този епизод. И ще изберем 2 човека. Също така... Kako sam mlad, lep. Мой набор. И този плакат, защото смятам, че със сигурност някой с голяма чест би си го сложил на стената. Хаштаг Милен Китич и дайте вашето мнение за епизода и ще изберем 2, който ще спечели по един подарък. Надявам се, правя го за вас, заради вас и заради вас. Само заради вас и само заради вас и само заради вас. Ти продължаваш с Южни ветър, но това, което извадих като информация, не мога да разбера защо. Това, което прочетох. През 1995 година, поради началото на югославските войни, принуждава членовете да се разделят. Zašto? Pa ovako, ja sam snimio 13 ploča s Južnim vetrom. Sinan i Šemsa su prvi bili, oni su 82. Ja sam 84. došao, znači 2 godine poslije njih. 92. godine nastaje taj nesrećni rat na prostorima Jugoslavije i onda svako ide svojim putem. Pošto su Šemsa i Kemal iz Bosne otišli svojim putem, ja sam ostao, naišlo ratno vreme i kad se zaratilo ja sam iz Sarajeva došao za Beograd. Otišao sam u Nemačku, napravio sam neke papire, neki boravak da bi mogao negdje da živim, pošto to ludo vrijeme rat je trajao 4 godine u Bosni. Međutim, problem je raspada Južnog vetra, jedan od tih je što su pevači. Više Južni vetar nije to kad nema svih nas 5. Dragana je tada već još ranije otišla u ZAM, u jednu drugu izdavačku kuću. Da. Međutim, problem je što se članovi Južnog vetra razdvojili. Znači, Mile Ilić, Mile Basjev, on je idejni tvorac, on je napravio Južni vetar. Imao je 2 muzikanta, Perica Zdravković, koji svira klavijature, harmoniku, aranžer, i Sava Bojić, gitarista. Njih trojica su pravi Južni vjetar, pravi taj zvuk Južnog vetra. Jer Južni vetar je donio nešto novo kod nas. Ostalo bi srce, al ne mogu ja. Kompletno na Balkan muziku. Dotad je bila narodna i zabavna. Međutim, oni su pravili te, malo su ubacili te druge ritmove, ubacili su harmonije drugčije, te boje, muzičke boje, semplove, ne znam kako se zovu, tako da je dobio Južni vjetar poseban zvuk. Svaku pesmu od Južnog vetra kad krene vidi se taj zvuk, poseban bubanj, sve. Problem je što su Perica Zdravković i Sava Bojić otišli iz Južnog vetra. Dolazi Bane Vasić, koji je možda najbolji harmonikaš na svim prostorima. Međutim, nije više zvuk Južnog vetra. Tako da faktički snimio sam ja posle odlaska Perice i Save Bojića, snimio sam još odlične pjesme Moj Sokole, Vuk Samotnjak. Moji sokole, ti visoka zvezdo, kad ne moje, sad ti drugi, srcu ne da mira. Međutim, nije to više bio Južni vetar. I to je, ja sam još nastavio da snimam s Južnim vetrom, jer kad se zaratilo 92. ja sam došao za Beograd i snimili smo ja i Mile do 95. Onda 97. godine ja odlazim iz Južnog vetra i odlazim kod Perice Zdravkovića koji je normalno svirao u Južnom vetru i s njim nastavljam 10 uspješnih ploča da snimam. Ostaje ovdje Kraljica Totoara, Plava ciganka, Šampanjac, Zlato, srebro, dukati, tako da sam imao sreću da i posle odlaska iz Južnog vetra napravim odličan posao. Eto. Nebo iznad grada, ja baš tada mili Bož. Предполагам, че тя е станала хит веднага. Ти имаш много хитове в България. Но как разбираш, че твоята песен е хит в друга държава? Как се разбира тогава? Примерно сега имаме YouTube, като направиш 50 милиона, така разбираш, но как тогава разбираше, че Кралица от тротуара, примерно, става балкански хит? Pa nisam ja znao da je to tako.
Nisam ja znao. Rekao sam kad sam bio na stadionu, tu vidio sam koje sam pesme pevao od Južnog vetra, čak sam pjevao jednu iz Sinanovu. Otkad sam se rodio, a mislim sam pjevao. I vidio koliko publika ovdje u Bugarskoj voli našu muziku. Naročito Južni vetar. Moja prva ljubav, moja nevinost. Snimao Kralj s trotoara, ja nisam račnuo. Ta pesma je malo više pop pesma. I ja sam mislio da to neće biti hit. Nego svidjela mi se tema pesme i međutim ona je vrlo brzo postala hit i danas dan. To je jedna balada koja je izašla preko 20, ima više od 20 godina. Ona i danas dan kad je pevam kao da je juče izašla. Znači da je veliki hit. Nekad se i ne zna koji hit. Mene je iznenadilo, možemo o tom pričati, neke pjesme koje na drugim prostorima nisu hitovi, u Bugarskoj su hitovi. Prije pesma Pije mi se. Pije mi se da zaboravim. Ja nju ne pjevam ni u Bosni, ni u Hrvatskoj, ni u Srbiji, ni u Evropi negdje, a ovdje je veliki hit. Vrlo interesantno. Pije mi se da zaboravim. Има неща, които са по-големи от моите възможности. Този сезон го доказва. Затова във всяко едно видео ще изказвам моите благодарности към целия екип. Супер сте, пичове, благодаря ви. Както искам да благодаря и на всичките рекламодатели, които също повярваха в мен, защото без тях това нещо, което правим, е невъзможно. За повече информация цъкнете долу в описанието. Благодаря ви. Да кажем, че ти се жениш 88-ма за Марта Савич. Да. След една година след Кралица от тротуара, 97 година се ражда Елена. Предполагам един много такъв хубав период в личен план. Да кажем само, скъпи дами и господа, Марта има песен с Азис. Километри верности, милиметри любови. Елена в момента е една от най-големите балкански и тя вече звезди. Pa to je došlo tako, to je negdje od Boga tako postavljeno. Ja sam to kad je taj rat nesretni bio, došao u Beograd, pa sam ošao za Nemačku. U Nemačkoj je Marta živjela, ona je odrasla u Nemačkoj i tamo sam nju upoznao i oženim se sa njome. I napravio sam papire Nemačke, imam i dan danas boravak nemački. I tamo mi se rodila Elena. I ona se rodila 97. godine. Bila je tu malo tada kriza, 5 godina tog rata. Vrlo je teško bilo pevati. Ja sam čovjek koji peva za sve narode. Nema ni nacije, ni vere, ni ništa. Ja pjevam za sve ljude. A tad je bilo malo teško. Tad se ljudi razdvojili. Pošto taj dio Jugoslavije bila malo verski, su bili malo se ljudi sklanjali jedni od drugih, tako da je vrlo bilo teško. Ja čak ti 4-5 godina vrlo sam malo i pjevao, nisam htio da idem. Ne da dođem neko da mi kaže pjevaj mi ovo ili ti pjevaj mi ono, da bi povredio nekog drugog, neku drugu naciju. Da. Това ли е най-трудният момент от твоя живот? Pa jest, pa to jeste. Ja sam živeo u Sarajevu, gdje sam napravio karijeru. Vrlo je teško bilo, jer Sarajevo je u to vrijeme bilo grad gdje sva muzika je odatle poticala. I Bijelo dugme, sve te rock grupe, pevači. Sarajevo je bilo centar Jugoslavije za dobru muziku. Već to više nije. Ja sam došao u Sarajevo iz sela jednog i kod Dervente i vrlo je teško bilo napraviti tu karijeru, zato što imaju ljudi tu, svako ima svoje klanove, razumete, i na televiziji, i na radiju, i svako, tako, ali međutim ja sam dobrim radom, zahvaljujući ovom orkestru Mlade Sarajlije, napravio jednu dobru poziciju u gradu, tako da me je zavolilo Sarajevo. I već sam postao poznat. Počeo snimati s Južnim vetrom, već sam bio poznat. I sad dolazi jedan prekid, jedan mrak, mrkli taj rat i to mi je normalno najteži dio perioda mog u životu. Od 92. do 96. godine. To je bio najteži период мог живота. Реално погледнато, сега пак изпадаме в една така ситуация да разчитаме да няма войни на Балканите повече.
Аз знаеш ли какво, когато се готвих, слушам твоята музика и в сърцето ми има едно пулсиране и казва: аз съм балканец. Няма ли да е по-хубаво да махнем всички балкански граници? Правим един балкански съюз. Няма НАТО, няма Русия, няма никой. Па си правим ние каквото си искаме. Ne bi ja to, mislim, to je već politika, to je malo ozbiljna stvar, to nije naša stvar, niti se mi tu možemo uopšte. Šta mi želeli, šta ne želeli, to one veće sile određuju, mislim, ne treba to. A mi stvarno jesmo, evo, po svemu. Balkanci smo mi, svi sličnu muziku volimo, sve je to tu negdje, sve ne može, kad krene taka, svi smo mi, sav taj deo voli to, tako da sad, tako je, granice mora biti, ali muzika nema granica. Vidite da ja pevam ovdje u Bugarskoj kao da sam u Beogradu. Tako da, to smo mi nemoćni, ali muzika nema granica. Само да кажем, скъпи дами и господа, след като преминава войната, Миле започва една нова ера, някакси, така го усещам аз. От 2000-та година, вече са минали, да кажем, 25 години от неговата кариера, той започва сякаш от начало. Едно прераждане, като че ли, не знам, ти ще кажеш, тази песен... Smejem se, a plačem i se tražim leku vinu. Песенна снимка има 30 милиона, днес е от 2000-та година, страшен хит. И ти после пускаш няколко песни, но нямат клип. Плава циганка няма официално видео. Не, да. Plava ciganko, Милиони камиони, avioni, šampioni. Копка ме копка. Kopka me, Защо те са огромни хитове, а нямат музикален клип? Pa ja sam malo tu nemaran bio sam kriv. I moram to da kažem, posle Južnog vetra, posle toga jedne pauze, ja sam sa Pericom Zdravkovićem napravio odlične pesme, Zlato, Srebro, Dukati, Smijem se, ja plačem mi se. Kompletna ploča te godine bila mi odlična, Milioni, kamioni, Krčma. I posle toga opet dobra ploča, Plava ciganka. Plava ciganko, Šampanjac. udara u glavu ko šampanjac. Tako da sam zaredao, Bog me pogledao, da sam, međutim, moram da kažem jednu stvar, bio sam mnogo i hrabar. Ja sam počeo neku drugu vrstu otprilike muzike da pjevam, šta znači? Ja sam obradio Maitre Gimsa, Paklene godine. To mu suze naplati, sve negdje s kamatom vrati. Svi su rekli, kad sam snimio s Đoganijom Cile Mile, ja sam prvi sa reperom snimio od narodnjaka. Kaže, ovo je lud čovjek. Kaži mile, brate, neka čuju, neka shvate, brate. Srce je moje na Balkanu. Kako ćemo sa reperima da pjeva? Međutim, to je prošla i taj pesma je hit. Kad sam obradio Maitre Gimsa, kaže, ovo je definitivno otkače čovjek. Međutim, ja sam bio hrabar jer sam vidio da se malo i muzika menja. I ja moram da gledam tržište. Ja na terenu vredim onoliko koliko dovede publike, koliko me ljudi slušaju, koliko imam pregleda, koliko pazar večeras u lokalu gdje radim. Tako da sam vidio to. Malo se menja i publika. Sve više mladi dolazi i ja moram da njima nešto isto nudim. Tako da sam uspeo i zadovoljan sam. Evo vidite da ja posle toliko godina imam 30, skoro 30 albuma, oko 300 pjesama snimljenih. I imam dosta hitova, imam dobar program, sve zato što sam bio vredan, što sam snimao i ulagao u nove pjesme. I eto, kažem ti, a to što nema tih klipova, tu sam malo bio nemaran. To mi je baš rekao jednom, u avionu sam se vraćao iz Ciriha, Nedeljko Bajić Baja, to pjeva, on isto ima hitova. Rekao mi, Mile, ti moraš da snimaš videoklipove. Kaže, zašto ti nemaš za Plavu ciganku videoklip? Ja da odem u emisiju neku na Telegrand ili ovo otpevam i to se pusti na televiziju i ja mislim meni je to dovoljno. I rekao mi vrlo pametnu jednu stvar, kaže, pesma će da prođe, te televizijske emisije će da prođu, ali videoklip on ostaje za cijelog života. Dok si ti god živ, neko će ukucati Mile Kitić, neka pesma. I tako tu sam napravio grešku. Od tada snimam
sad video klipove za njih 10-15 godina za svaku pesmu. Znači, greška mi, moja je greška što nisam, mislio sam to je dovoljno, znaš, snimi samo pesmu i pusti, reko to će ljudi da čuju. Nego je, ipak, sa klipom dobri pjesma dobije vizualno i dobije drugu dimenziju. Crna ili plava bila, грешна си ма каква била. Ако ще те помоля, Жече, понеже тази плава циганка, аз за мен е огромна мечта. Искам да си дам на здраве с Миле Китич. Както искам да те помоля и за другото, ако обичаш. Първо дигам тост за теб да си жив и здрав. За мен е голяма чест и удоволствие. Това е домашна ракийка от един район Севлиево, Централна България, където аз съм родом. А това е бащинска ракия, правена с много любов и като разбра, че ще снимам с теб, ми изпрати това. За теб, така, и разбрах също така, че обичаш ракийка. Да си жив и zdrav, едно на здраве. Pa ja živeo, hvala ti, ja volim stvarno, ne pijem mnogo, ali pijem godinama ujutru kad ustanem 1 ili 2 rakice. Imam u Bosni familiju, imam brata u Bosnu, koga pozdravljam, Pero, brat koji pravi isto tako rakiju. On ne pravi rakiju komercijalno, ne prodaje, nego samo za nas. Tako, hvala na ovo mi je, hoću malo da čuvam. Samo po jednu ujutru. Živeli. Pije mi se, da zaboravim. Pije mi se, da zaboravim. Да здраве, колеги и приятели, и уважаеми здрави. Така. Nice. Когато минават тия плава циганка, милиони камиони, копкаме копка, те стават наистина големи хитове тук в България, ама наистина големи хитове. Обаче някак си след 2010-та продължаваш с хитовете. Как така Миле Китич, почти 50 години, той не спира да е на върха? Моите очи, според мен, на целите Балкани. 2022 продължаваш да си на това ниво. Какva je tajната? Kako uspjevaš? Pa, to je vrlo teško. Vrlo je teško kad dođeš u neku popularnost na neki nivo, da se održiš tu. Opet sam rekao, ja sam bio vredan i hrabar, pa sam snimao mnogo. Nisu sve hitovi kao Plava ciganka, Zlato, srebro, Šampanjac, šta ja znam, i stare, ja neću lepšu car, mogao sam biti Moj Sokole, Vuk Samotnjak, Kopka me. Ali ja moram da snimam. Sad, ljudi to slušaju, komentarišu. Dobra, nije. Neko se zakače za neku pesmu koja možda nije hit, ali je voli. Svaka pjesma ima svoju. Ja neću da snimam nešto bez veze. Tako da ja stalno snimam. I mora da se dokačimo jedne vrlo interesantne stvari. Slušam neku rumunsku pesmu koja mi se svidjela. To je bio neki probni snimak, demo snimak. Znači, nije bila snimljena. To je Florin Salam otpjevo. I ja dođem, dam Marini Tucaković, pokojnoj. Dam joj da ona je 4000 pesama napisala. Sve hitove što pjeva bosanska, srpska, hrvatska estrada, to je sve Marina Tucaković napisala tekstove. I kaže, Maki, ajde napišem jedan tekst, drugi, nije mi se svideo. I sad jedno večer, ona, pošto je moja žena Marta, piše tekstove, zajedno su radile to, kaže, Mile, napravili smo himnu, jednu veliku pjesmu, Kilo gore, kilo dole. Ja kaže, kakva je to pesma, Kilo gore, kilo dole, što mi to, nije mi mozak odmah sad. Ja sam to nekako snimio, svidam se taj ritam i taj, ali nekako kilo gore, kilo dole, nisam mi osjetio. Kilo dole, kilo gore, I to je sad jedno od mojih najvećih hitova. Ja imam preko 100 miliona, imam 115, 20, 16 miliona na jednom samo. Imam za novogodišnji program Granda, imam iz neke emisije. Ja mislim oko 200 miliona ima pregleda ta pjesma. Tako da nikad ne znaš šta će da prođe. Ali ja zato snimam i trudim se. Moram da kažem ovo dok nismo završili. Ja upravo sada završavam album. Kažu ljudi, ti si lud. Sad se obično snima 1, 2 pesme, pa snimiš klip, pa pustiš. Sad snimam album, kompletan.
Sad sam u studiju, već sam otpjevao, 5 pjesama sam otpjevao već. Još 3 treba da otpjevam. I moram da kažem jednu sada možda ekskluzivu za vas. Ganeve mi je dao sjajnu pjesmu. Mislim, Galena mi je dala. Galena mi je dala tu pesmu kao Mile, ima jedna pesma dobra od Ganeva. Ja znam šta je Ganev radio, jedan veliki autor. I dao mi je pesmu, ja sam je preksinoć snimio, ispala je top. Garantuju da će biti hit, eto. Vrlo je teško nešto da garantuješ bit će ovo. Svi mi koji snimamo, jao, će biti hit kao kuća. Međutim, nije to uvijek tako. Ali sam siguran za ovu pjesmu da će biti dobra. Очаквам да ме поканиш да участвам в музикалния клип. Ако снимаш, ние можем да дойдем да снимаме бекстейдж. Ако снимаш България, ма и където и да дойдеш, ние ще дойдем. Стига да ме поканиш. Pa ja čak razmišljam ovo, ja sam znači, meni došla jedan Dejan Milićević snima, ja sam u Bugarskoj snimao sa Galenom, mislim, moram da to dokažem za moju sestru da je po mene, inače Bugarska sve pevače obožavam, Aziz je moj kućni prijatelj godinama dok je sa mojom Martom radio, on je imao ovdje nekakav Sofiji klub, tad sam davno imao svoj privatni klub i Aziz izuzetno cenim kao umjetnika, kao pjevač, jer je poseban je u svemu. On je vrlo popularan tamo kod nas. Prvo moja žena je s njim velika prijateljica, meni Aziz bio kući, ja njemu i tako. Međutim, kad sam Galenu upoznao, jedno divno stvorenje i kad mi je Marta i moja menadžerka Saška rekla, eto ti treba da snimiš jedan duet sa Galenom. Ja sam mislio, vidjet ćemo kako ćemo. I ta pjesma je ispala mnogo dobra, mislim da se sluša u Bugarskoj i kod nas se sluša i tako. Защо нямаш песен ти с Азис? Смятам, че песен Азис и Миле Китич, това нещо ще има голям успех. Pa ne znam, bila je neka tema da uradimo. Sve danas ćemo, sutra ćemo i tako to. I Aziz ima neke svoje obaveze, ja svoje. Tako, mislim, ja sam imao jednu ideju da snimimo ja, Aziz, Florin Salam i jedan grčki pevač. Da, bilo ko, da li Vertis, da li neko drugi, nije bitno ko je popularan kod njih, da snimimo jednu pjesmu, svako pjeva na svom jeziku. Mislim da bi to bilo za ceo Balkan odlično. To imam neko razmišljanje, pa čak razgovarali su sa Ganevom da pokuša da napravi jednu pjesmu tog kalibra. Svi mi tu slično pevamo, nije bitno, a svako na svoj način. I mislim da bi to bilo odlično. Ja bi pjevao na srpskom, to se sluša i u Hrvatskoj, i u Bosni, i Crnoj Gori, Makedoniji, to je sve isti, sve to isti jezik. Da na rumunskom ima malo nešto, to na bugarskom i grčki. I to bi bilo top. Eto, mislim, to mi je ideja, moram, dok još pjevam. Да си жив и здрав, искам да я видя тази песен. Наистина, това ще е уникален хит. Уникален хит ще се случи. Аз съм сигурен, това е страхотна комбинация. Защото ти реално, много ми е лесно да си водя интервю с тебе, защото аз имам тук зададени едни въпроси, които искам да задам. Абсолютно ти насам на разказ си ги казваш, не е нужно да питам абсолютно нищо. Много ми е лесно. Към края на това интервю, за да не те задържам, защото тази вечер си в Бургас, искам да ти прочита нещо, което прочетох за теб. Той е един от малкото изпълнители, които могат да пеят толкова добре на живо, че да звучат все едно са на студиен запис. Видях едно твое изпълнение в Арена Армеец. Изпълняваш Девойко Мари Хубава. Ние много обичаме, особено когато чужд, в смисъл сръбски изпълнител, в случая ти да изпълни тази песен, ние тук, поне аз изпитвам гордост. Дали бих могъл? Знам, че сега не знам дали е удобно, но малка част, дали ще бъде удобно да изпълниш съвсем малка част. Девойко Мари Хубава. Девойко Мари Hubava, devojko, sipni mi vince da pina, devojko. Malo je jutro, malo pevam svaki dan, ali nije loše.
I što ste rekli u vezi uživo, ja mnogo radim i nije uvijek baš grlo ono. Međutim, dobro pevam uživo još za moje godine, inače moja generacija polako ne može. В края на това интервю искам да ти задам няколко въпроса, изключително бързи. За цялата ти кариера можеш да кажеш една песен, която ти е на сърце? Pa to je malo teško, re. To je isto kao kad bi rekao, čovjek ima 5 dece. Koje dijete najviše voliš? To je nekako vrlo teško, ali možda ne volim najviše tu pesmu, možda ja više volim te balade, lagane pesme koje imaju dušu. Ali mislim da Čaša ljubavi zaslužuje da bude nekako pesma na prvom mestu, zato što do Čaše ljubavi, o tom smo pričali, ja sam imao snimljenih 6 singlica i 1 album, ali niko nije znao za mene, bio sam anoniman. Kad sam snimio S južnim vetrom Čaša ljubavi, to mi je nekako prekretnica u životu, od tada sam postao poznat na cijelom Balkanu. I moram još jednu pjesmu da spomenem, a to je Kraljica trotoara. Moja prva ljubav, moja nevino. Zašto nju? Zato što sam bio S južnim vetrom, velika karijera, i sada menjam trasu, put, kako zovete. To je pjesma sa sasvim drugim zvukom. I odjedan put postajem sada, ostajem opet na dobrom putu. Znači, te 2 pjesme bi izdvojio, Kraljicu trotoara i Čašu ljubavi. Sve su dobre. Da се не ljute ove друге песни. Има един последен въпрос, който си задавах докато идвах насам. Възможно ли е човек да постигне всичките си мечти? Ти си на 70 години, можем да кажем, че един изпълнител, ако постигне това, което си постигнал ти за тези всичките години, той е постигнал почти всичко. Но продължава ли Миле Китич да мечтае още? Има ли още една мечта, която не е избъдната, или в един момент всичко вече е избъднато? Pa bilo bi greh od Boga ako bi bio nešto nezadovoljan. Jer niko nije, ja nisam očekivao ovo da će mi se desiti. Ja sam došao u školu u Sarajevo, htio sam da završim saobraćajnu tehničku školu, upisao DIF fiskultura, kako se zove na bugarskom. Pošto sam sportom se bavim celog života, igrao sam fudbal čak i za drugu ligu tamo u Bosni, pa sam kasnije skijam, igram 30 zadnjih godina, igram tenis svaki dan skoro kad sam kući. Tako da volio sam sport. I bila mi je velika želja da budem profesor fizičkog vaspitanja, kako se zove. To mi je bila želja. A što se tiče muzike, mislim da sam ostvario sve. Nisam ja neka najveća zvezda, ali sam već 40 godina, da ne kažem 50, radim, ali 4 godine sam prisutan tu. Nikad nisam ni prvi, ni dore. Uvijek sam negdje na jednom dobrom mjestu i mislim, što se tiče muzike, ja sam sve ispunio u životu. Da, ja sad dođem u 50 godina, prije u 70. godini da dođem, sad sam bio u Minhenu, pa u Cirihu, pa sve je puno, full atmosfera, dođem u Bugarsku, da li na trg negdje, da li ovo puno, u Bosnu, Srbiju. Ne bi bilo dobro ako bi bio nezadovoljan. Znači, sve sam želje ispunio, jedino još da me zdravlje posluži i da još pevam narodu. Da veselim narod. За мен чест. За мен е чест. Наистина. Те. Скъпи дами и господа, това е едно от най-хубавите интервюта в живота ми, даже да не кажа най-хубавото за сега. Следете Балкански сезон. Продължаваме, махаме границите, събираме всички Балкани на едно, поне ще се опитаме. Наистина за мен е голяма чест и удоволствие, че беше тук. Успя да ми отделиш време. Пожелавам ти много здраве, много успех и все още да ни радваш. Samo hubave ništa. Da. Vama hvala na intervju i stvarno mi je zadovoljstvo uvijek da dođem u Bugarsku, da znam koliko mene Bugari vole. Kad dođem na granicu, kad dođem negdje u Švicarsku, kad pjevam, dođe puno Bugara, vidim da me vole ljudi i veliko mi je zadovoljstvo doći u Bugarsku, vjerujte. Osjećam se super, dobro, vidim da me narod voli i
Nadam se da ću još pjevati dugo i ne znam šta drugo da kažem. Hvala vama na intervju. Biće još ekskluziva. Eto, ako budem, možda čak ovu pesmu što mi je Ganev dao, možda snimam klip ovdje u Bugarskoj, imam neke prijatelje, onda ćemo se čuti, da se družimo, naćemo neke mjesto za tebe, nešto ćemo i tako. Добре. Mnogo vam hvala na svemu. Eto, toliko. Baš Mile. Скъпи дами и господа, пишете долу в коментарите вашите любими песни на Миле Китич. Казвам вашите, защото знам, че не е една. Пишете също така, пишете долу в коментарите хаштаг Миле Китич и дайте вашето мнение за епизода. Споделете какво мислите за каквото искате всъщност. Пишете и ще изберем двама от вас, които да спечелят музикалния албум и плаката лично подписани от Миле Китич. 30 000 палци нагоре за Миле Китич. Тук нямаме предизвикателства. Да сме живи и здрави и ви желая всичко най-добро, благородно. За мен беше голяма чест и удоволствие. И ще се видим другата седмица. Кой е следващия гост? Ще разберете. Чао. Чао.